Evo par pitanja samo za tebe sad kad je prošlo ovih 8 radionica grupnog mentalnog treninga. Reci ti meni, evo ovako svojim riječima, kako ti je bilo na ovih 8 radionica? Bilo je zanimljivo, naučila sam kako se riješiti straha, šta trebam raditi prije i šta će mi pomoć. I neki sam stvari radila i prije, sad sam naučila kako se zove, kako ih poboljšati i dobro mi pomoći. Odlično, odlično. Što se najviše svidjelo? Vizualizacija. Vizualizacija? Da. To mi je najbolje i zanimljivo mi je, pomaže mi puno, najviše od svega. Odlično, odlično. A reci mi, da li preporučila sad i nekim svojim prijateljima i sportašima da isto tako dođu na grupni mentalni trening? Što oni mogu očekivati od grupnog mentalnog treninga? Pa može im pomoć u svemu i prije u školi, prije nekakvog ispita ili nešto ili onako obično u životu, za sve. I može pomoći oko straha i oko svega. Aha, odlično. Ti si u biti bila u nekoj specifičnoj situaciji da kroz cijeli ovaj period grupnog mentalnog treninga si bila ozlijeđena, išla na rehabilitaciju, pa jel možeš malo kratko reći kako si ti koristila ove tehnike koje smo prolazili u rehabilitaciji svoje? Ja sam se puno trudila da mi angažman bude što veći, kako bi mi je bilo sve bolje, kako bi se brže vratila na taekwondo. Disanje mi je bila jedna od vježbe tamo, tako da sam mi to svaki dan radila i pomoglo mi puno jer ohrabrivalo me. Odlično. Kako je bila atmosfera na radionicama? Super, izvezali smo se i učili, bilo je odlično. Bilo je okej. Dobro, domaće zadaće si radila? Da. Jesi, odlično. Čestitam. Hvala.